Aj. Aj. Evo mene i Bebeta u Vegasu. Ovo nam je hotel gdje ostajemo. Treasure Island. Jel mali Hanin opasan, sine, a? Joj, Hani, nemoj se toliko. Viš grla. Možda hoće da nas guzi ili nešto. I don't know. Did you just say that out loud? Eto, tu ti je penzija. Vis. Možda je Sarajevo bolje samo od ovoga, ali ne vjerujem Boga.